Što je idiopatska trombocitopenična purpura? Idiopatska trombocitopenična purpura, ITP, je medicinsko stanje u kojem se, bez poznatog razloga, krv ne zgrušava onako kako se pretpostavlja. Neuspjeh krvi da se pravilno zgruši rezultat je malog broja krvnih pločica. Trombociti su krvne stanice koje cirkuliraju kod sisavaca i odgovorne su za zgrušavanje krvi. Ako netko nema dovoljno trombocita, zgrušavanje se neće dogoditi ili će biti odgođeno. Ako se krv ne zgruši, može doći do pretjerano krvarenja, što dovodi do toga da se idiopatska trombocitopenična purpura naziva poremećaj krvarenja. Idiopatski je izraz koji se koristi u medicini za opisivanje stanja koje postoji i bez poznatog objašnjenja ili uzroka. Trombocitopeni opisuju stanje trombocita niže god normalnog u krvi. Purpura su modrice, često ljubičaste boje, koje nastaju zbog krvarenja ispod kože. ITP se tada opisuje kao nizak broj trombocita bez vidljivog uzroka. Primarni i vidljivi simptomi ITP-a je obično ljubičasta modrica na koži, otkrivajući da se krvarenje pojavilo u malim krvnim žilama ispod kože. Većina ljudi ima između 150 000 i 400 tisuća trombocita po kubičnom milimetru, milimetar 3, krvi. Ništa ispod toga tehnički se može smatrati idiopatskom trombocitopeničnom purpurom, iako nema postavljenog broja za dijagnozu poremećaja. Otprilike polovica prijavljenih slučajeva ITP je u djece, a slučajevi su općenito akutni, traju šest mjeseci ili manje. S druge strane, većina slučajeva u odraslih je općenito, kronična i traje dulje od ITP a u djece. ITP se kod žena pojavljuje dva do tri puta češće nego kod muškaraca. Ljubičaste modrice, osobito na ekstremitetima, najčešći su simptomi idiopatske trombocitopeniske purpure. Krvarenje iz zubnog mesa i nosnica je još jedan čest simptom, a javlja se kada je broj trombocita manji od 20.000 po milimetar membrane. Idiopatska trombocitopenična purpura obično nije smrtonosna ili čak izuzetno opasna. Postoje različiti načini liječenja u slučajevima u kojima je broj trombocita manji od 50.000 po milimetar 3. Primjena steroida ili uklanjanje slezene su dvije takve mogućnosti liječenja općenito, nema potrebe za liječenjem onih čiji je broj trombocita veći od 50.000 po milimetar